U prigodi ovogodišnje proslave svetkovine predragocijene krvi Kristove 1. i 2. srpnja pod geslom Krv je život u misijskoj kući misionara krvi Kristove u Prozorju boravilo je Ludbreško čudo, relikvije predragocijene krvi Kristove. Na sam dan svetkovine program proslave organiziran je prvenstveno za članove zajednice krvi Kristove Zagrebačkog prstena, svećenike, vjernike i sve ljude dobre volje iz Dugoselskog dekanata Zagreba te Zagrebačke i šire okolice. Mi smo 20 godina od 96. pa sve do prošle godine svake godine hodočastili, imali smo noćna bijenja u Ludbregu, tamo svetištu, uoči ove svetkovine predragocijene krvi koja se slavi 1. srpnja. Budući da gradimo centar pomirenja predragocijene krvi ovdje u Prozorju kod Dugog Sela, onda smo zamolili oca biskupa, pitali ga bi li to bilo moguće da ta relikvija na tu svetkovinu, to je središnja svetkovina za nas misionare krvi Kristove, za hraniteljice krvi Kristove, za laički pokret, da ta relikvija bude ovdje u našem samostanu. Bogu hvala na tom pozitivnom odgovoru oca biskupa Mrzljaka, to je se i obistinilo. Nakon svečanog dočeka relikvije u popodnevnim satima, služeno je euharistijsko slavlje na kojem je propovjedao provincijal Poljske provincije. Poslije mise za sve okupljene, izloženo je presvetu relikvija predragocijene krvi Kristove, a klanjanje je trajalo do 23 sata. Svečano misno slavlje u nedjelju predstavio je monsignor Miogorski, pomoćni biskup zagrebački kao posebni izaslanik kardinala Josipa Bozanića. Iako mjesto ovog susreta nekima i nije bilo lako za pronaći, okupilo se mnoštvo vjernika jer kada Krist privlači, on točno odredi mjesto, jer slijedeći njega ne možemo zalutati. Poslužio se s usporedbom monsignor Gorski. Dobro je da upamtimo onu riječ za nas. Za nas je to učinio. Za nas se predao u smrt i kao oporuku ostavio nam je najljepši dar, otajstvo svoje blizine u kruhu i vinu. Otajstvo označava božansko događanje u ljudima ili božanski događaj u kojem smo mi, kršćani, pozvani živjeti. Isus nas poziva da zaživimo u njemu, u njegovom tijelu, u njegovoj krvi, da primajući njegovo tijelo i krv i sami postajemo tijelo i krv Kristova. Pravo je pitanje što ja mogu učiniti za Krista, za crkvu, za obitelj, za domovinu. Dar obvezuje na uzvraćanje. I neka nam proslava ove svetkovine predragocijene krvi usadi se duboko i u srce i u savjest da odgovorimo na dar svojim darom, svojom žrtvom, svojom slobodom i svojim predanim životom za dobro i za evanđelje. Boravak relikvije predragocijene krvi Kristove u Prozorju brojnim je vjernicima bio od velikog značaja. Mnogi su na proslavu ove svetkovine došli iz svih krajeva Hrvatske. Inače idem u Ludbreg svake godine na blagdan, međutim ove godine baš fino u misijskoj kući ovdje u Prozorju je malo bliže pa smo stigli. I inače sam u zajednici krvi Kristove u Kninu i svaki utorak imamo molitvu i tako molimo se za potrebite i sama sam potrebita krvi Kristove i njegove njegove snage koja nas čisti i brani. Bog me pozvao, jedno riječ. Prije je bilo problema i našla sam se u zajednici apostola krvi Kristova. Jer Bog čuda čini u obitelji, jer je sve bilo jedno vrijeme išlo krivim putem. I sada na slavu Božju sve je krenulo Božim putem. Izvor života, izvor spasenja. Blago, najveće blago na svijetu, odnosno koje jedini Krist mogu dati. Koje je vaše iskustvo života sa svetom krvom? Sa vjerom, sa Isusom, zdravlje, normalno razmišljanje, normalno ponašanje. Život u Kristu jednostavno je sladak i ne bojim se smrti. Mi smo zajednica krvi Kristove iz Daruvara, štujemo, idemo, zajednica je stara 35 godina, svaku prvu nedjelju u mjesecu se sastajemo, molimo za naše potrebe,
Što vam znači prisutnost Krvi Hristove? Evo sad konkretno ovdje ste blizu, ali u svakodnevnom životu posvećujete? Znači nam sve. Sve što imamo posvećujemo Krvi Hristove. I sve nam je to. Sve što imamo Bog nam je dao. U presvetoj krvi. Da nas pere čisti i da preživljavamo s njom. Nakon drugog dijela molitveno-meditativnog programa sa svjedočanstvima te klanjanja, okupljeni su vjernici primili blagoslov relikvijom pred dragocjene krvi te svečano ispratili ludbreško čudo.